i odgoj koji je bio u vašem vremenu? Da. Ja sam počašćen, a ta počašćenost dolazi od Gospodara milostivog. Tom okolnošću, da imam majku, da sam imao majku koja je bila sjajna osoba, izuzetna žena, koja je bila iskrena vjernica i koja je zapravo gotovo sve mjerila u svome životu vjerom i zapravo tim uzvišenim vrijednostima vjere. I ona je odnosila se i prema vlastitome životu, ali se odnosila i prema životu svoje djece. Ona je imala 2 djece, dakle ja i moja sestra, jer moj rahmetli otac je rano poginuo kad sam imao 3. godinu. Dakle, to je jedna posvećenost kojoj mi danas, nažalost, ne svjedočimo tako često, a koja je bila prilično česta u tim vremenima, evo, kojima je pripadala moja majka, djelomično smo i mi pripadali, i kojim su pripadale mnoge naše majke i mnoge naše nene. Zapravo, oni su imali taj osjećaj za, tako da kažem, hijerarhiju vrijednosti. I znalo se uvijek šta je na prvom mjestu. Na prvom mjestu je uvijek bila vjera. I ja se sjećam, dakle, majka je, budući da sam bio uvijek tako slabašan, ponekad i bolećiv, ona je pokazivala nekada vrlo izraženu emociju prema meni, ali kada je u pitanju obaveza prema vjeri, naprimjer kada je u pitanju namaz, ja bez obzira kad sam lijegao, to je bilo dakle, od ranog djetinjstva, možda od već 6. 7. godine, i pa sve dok sam bio u nekom smislu pod njenim bdjenjem. A to je bilo sve tamo do 15. 16. godine kada sam došao u medresu. Dakle, nije se moglo dogoditi da majka odustane od toga da me probudi na sabah, da odustane usred mog nekakvog umora ili možda obuzetošću snom, da ona odustane i da me prepusti snu, nego ja sam uvijek ustajao i uvijek je ona dakle, ustrajavala, ja sam uvijek morao da obavim namaz. Onda, budući da danas predajem nekoliko predmeta koji su vezani za odgoj, često prizivam upravo te metode rada, načina koji su dakle, radili naši stari, pa pored ostaloga moja rahmetli majka i u literaturi, znanstvenoj literaturi o odgoju, nešto suptilnijoj literaturi koja nije opustošena jednim lahkomislenim duhom postmoderne. Zatičemo, na primjer, tamo fundamentalne zahtjeve kada je u pitanju odgoja. Jedan od zahtjeva, ako mogu tako da kažem, jeste ljubav prema onome ko se odgaja. Bilo da je riječ o vlastitom djetetu, bilo da je riječ o djeci koju mi odgajamo u mektebima, koju bismo trebali da odgajamo u našim džematima, koju smo trebali da odgajamo u školama. Dakle, to je ljubav i to je pažnja. Međutim, ima još nešto što sam naučio od svoje majke, bez čega odgoj nije moguć i što treba također da u literaturu uđe. Ja još nisam taj rad napisao koji ću to obrazlagati, ali napisat ću ako Bog da, ako malo dadne zdravlja, a to je zapravo ustrajnost. Dakle, ne može se odgajati ukoliko mi ne ustrajemo u odgoju. I to su, dakle, 3 temeljne pretpostavke odgoja koje danas nemamo. Mi, dakle, nemamo više ljubavi, te odgojne ljubavi, pedagoške ljubavi. To su oskudne, naravno, riječi da iskažu to šta je ta ljubav. To je, dakle, posvećenost, pažnja. Dakle, moramo da imamo zdravu pažnju prema svojoj djeci. I to je ustrajavanje. Dakle, ako smo vjerni određenim vrijednostima, ako smatramo da te vrijednosti čine osnovu našega života, da ukoliko bismo njih bili lišeni, da bi zapravo naš život bio prazan, dakle, onda te vrijednosti prije svega mi moramo živjeti, dakle, moramo živjeti kao roditelji, kao što su naši roditelji živjeli i trebamo, dakle, da stalno radimo na tome da te vrijednosti naša djeca pounutre
da te vrijednosti postaju zapravo dio njihove naravi, dakle da postaju stvarni dio njihovog života, da to ne postaje dakle nešto što je samo vanjsko, što oni prihvataju zato što moraju. Zato odgoj nije dakle u islamskoj terminologiji, on je samo dijelom terbijet, ali on je te'dib. On je dakle jedno potpuno oplemenjivanje i to je ono prema čemu težimo, prema čemu žudimo kada je u pitanju odgoj. To su dakle naši roditelji imali, ali dozvolite evo da kažem, s obzirom da je to dio mog dubokog iskustva i sljedeće. Sve više, a ima tome izvjesno vrijeme, sam uvjeren da je to zapravo dar od milostivog gospodara. I mi smo odabrani od milostivog gospodara, a to je nevjerovatno. Dakle, ovo ne govorim, Bože sačuva, iz osjećaja oholosti, nego naprotiv, iz osjećaja velike zahvalnosti i velike skrušenosti. Da je plemeniti gospodar, dakle, mene odabrao da budem to što jesam, prije svega u ljudskom smislu i u duhovnom smislu. Da budem, dakle, neko ko ima tu svijest da je on gospodar svjetova, da imam ovakvu majku, da sam imao ovakvu majku. I to je za mene jedna od najdragocijenijih vrijednosti koje uopšte, čini mi se, mogu da budu darivane jednom čovjeku. Ja sam, dakle, milostivnom gospodaru zahvalan da sam ja odabran u tom pogledu.